Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. S vama je Anton Tamarut, svećenik. Nedjelja je dan obiteljskog i crkvenog zajedništva, dan kada se kršćani skupljaju na Euharistiju, žive i slave o tajstvo Kristova tijela. Svi su naime u jednom duhu, u jedno tijelo kršteni. Kao što tijelo treba svaki ud da bi bilo potpuno zdravo te moglo ispravno i cjelovito funkcionirati, tako i svaki ud treba tijelo na kojemu živi i iz kojega može živjeti te sebe u nesebičnom služenju ostvariti. Spasenje kojemu se kršćani nadaju i nebo prema kojemu putuju organske su i društvene veličine. Bog ljubavi i mira u kojega kršćani vjeruju zajedništvo je i jedinstvo osoba. Važnost zajednice za život pojedinaca i važnost pojedinca za život zajednice na osobit je način istaknuta u središnjem slavlju crkve u Euharistiji, u sakramentu jedinstva i ljubavi. Izostanak jednoga osjećaju svi. Ovdje se ne bi smjelo reći kako je svatko zamjenjiv, nego suprotno, tebe nitko ne može nadomjestiti. Ne bi se smjelo čuti, bez mene se može. U obitelji se podrazumijeva briga svih za svakoga i obrnuto svatko brine o svima. U Euharistiji, obiteljskom slavlju crkve, svatko se treba osjećati važnim. Euharistijsko zajedništvo se ne može usporediti s ideološkom uniformiranošću i jednoumljem. Ono se naime ne ostvaruje vanjskom prisilom, nego nastaje djelovanjem duha. Duh sveti u kršćanskoj zajednici premošćuje daljine, i uspostavlja blizinu povezuje dijelove u cjelinu udove u tijelo pojedince u zajednicu izlive na svakoga osobno preobražava mnoge u živo kristovo tijelo zato se u svetoj misiji moli da pričesnike tijela i krvi kristove duh sveti sabere u jedno odnosno da ih otac nebeski okrijepi tijelom i krvlju sina svoga ispuni njegovim svetim duhom te u Kristu budu jedno tijelo i jedan duh. Jedinstvo duha očituje se u bogatstvu i različitosti službi i darova. Glavni je sadržaj euharistijskog zajedništva upravo susret i sakramentalno sjedinjenje s Kristom po blagovanju od istoga kruha. Krist je konačan razlog euharistijskog jedinstva, jer, kako je već davno naglasio sveti Leon Veliki, učestvovanje u Kristovu tijelu i krvi ne čini drugo nego da prelazimo u ono što primamo. Biti iste misli i gajiti iste, to jest Kristove osjećaje, prvenstveno znači ne brinuti se toliko za svoje dobro koliko za dobro bližnjega. Svaki od nas neka ugađa bližnjemu na dobro, na izgrađivanje, veli apostol Pavao. Drugim riječima, dobro bližnjega, odnosno obitelji i zajednice, treba pretpostaviti osobnim interesima. Vlastito dobro pronaći u dobru zajednice. Euharistija kao tajstvo i slavlje zajedništva ukazuje na potrebu međusobne solidarnosti, na vrijednost i ljepotu prijateljstva, otkriva nas kao poželjne i drage osobe, kao one s kojima je život u zajednici bogatiji i ljepši. Istodobno nas oslobađa od zaokupljenosti samima sobom i tjeskobne brige za sebe, čuva nas od otuđenja i samotnjačke rezignacije. Pomaže nam da se iz dana u dan, iz nedjelje u nedjelju usavršavamo u jedinstvu s Bogom i međusobno, da u strancu prepoznamo Krista, u bližnjima prijatelje i udove istoga tijela zajednicu nam otkriva kao mjesto susreta s uskrslim gospodinom. Po sakramentu ljubavi među ljudima se uspostavlja odnos povjerenja i prijateljstva, pobjeđuje se gospodstvo i rivalstvo, te uspostavlja partnerstvo i suradništvo. Vladanje i iskorištavanje ustupaju mjesto služenju i sebedarju. Biti dar i opstojati kao dar – darivati sobom i biti darivan drugima, euharistijski je oblik kršćanskog života. To je ujedno i način kako kršćani mogu i trebaju pridonijeti preobrazbi društva u kojemu živ.